plasira na prednu zdravicu. Blagoslovlje za ovo zajedništvo, za ovih naših 60 godina koje je bilo i Oluje i Valova i svega. Mi smo išli naprijed sa gospodinom, bez njega mi s našim snagama ništa. I odgojili eto naše tri kćeri, sada su biseri naši, a one su opet odgojili svoju djecu i tako veliko potomstvo. Ja zahvalujem Bogu neka nas prati dalje i njih mlade, male i male i velike i velike. Pravo nuke i unuke sve još male sve. Da.
srce za Matu i Polu koji nisu mogli biti tu. Amigos. Čestitke, to će baka doma čitat, ali ja sam htjela samo pročitati jednu stvar, prije da vam pokažem nešto. Predraga bako, kaže, Božja providnost i dobrota naše majke dopustila nam je pripremiti poklone za vaš dijamantni jubilej. To smo mi u tajnosti s velikim uzbuđenjem i djetinjom radošću marljivo izrađivale. Ja sam imala veliku želju da ti nešto iskukićam, piše Mihajla. Jer sjećam se kako sam jednom, kad smo išle na šoltu, imala sam 9-10 godina, htjela sam da me naučiš kukićati. No budući da sam bila ljevakinja, to nije bilo moguće. Ovdje u Karmelu moja maestra je to uspjela, Bogu na slavu. Ovaj cvijet koji sam ti izradila, čemu sam pronašla u jednom časopisu za ručne radove, moram priznati da je bilo dosta komplicirano, zato je pravo čudo da sam uspjela. Moj anđeo čuvar mi je pomogao, nije savršeno, ali učinio je s puno ljubavi. Eto ga. I onda nadamo se da će ti se svidjeti i tako dalje. Bravo!
lijepo stručno zapakovali sa selotepom. Bravo! Svako i dida, volimo vas! Izradila je specijalne njihove škapulare za njih dvoje. Moja Ester! Da se sviđa, jel da? Mirjana! Mirjana! Tako, već. Vidi ovoga šepića. Mirjana! Ester je to izvezda, izvezda. To nešto izvezda. Čemo se mi čut na sljedeći tjedan. Bez dva, bez tja, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 43, 42, 41, 40, 39, skupa moramo da znamo 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 39, 28, 27, 26, 25,
riskirao po vjenčanima i nikad nisam mogao pojest večeru jer sam morao svirati. Evo i sad još nisam pojeo jer moram snimati. U svakom slučaju, mi na Šolt imamo velike događaje ovih dana, natjecanje u Balotama i sve to skupa. I nije mi bilo lako večeras doći ovdje, ali vjerujte mi, ne znam da je bilo što drugo bilo, da li bi ja to bio ostavio. Vjerujte mi ponovno da sam neobično sretan i ponosan na svih nas, vas. Ponosan sam da ste vi, da sam ja vaš rođak. Ponosan sam na moju rodicu Vasiliju i Ivana, a sigurno sam da i naše gornje selo Šolta, a mogu slobodno reći i cijeli hrvatski narod koji vjeruje u Boga i voli Hrvatsku. Ponosni smo na vas jer vi ste jedno bogatstvo i da vam iskreno rečem, kad nešto moja djeca nešto loše napravu ili nešto, imam tri sina i čerku, onda ja s mojom ženom Vesnom pričam o tome, a ona kaže kad smo došli iz Amerike, nikad ti neću zaboraviti što se nismo družili sa naše tri rodice od Vasilije kćerke i njezinom djecom i tako dalje. U svakom slučaju, kad vas svih vidim, kad vidim vi ste plod Vasilije i Ivana, ali ja cijelu večer gledam u očima moju tetu Jerinu, vašu prabaku, njezinu majku. Ona je bila na mome vjenčanju, mi smo u Kaliforniji, ja i moja žena se upoznali, mogli smo se vjenčati u Las Vegasu, u San Francisco, bilo gdje na svijetu, mi smo došli u gornje selo na Šoltu, u crkvi Svetog Ivana, u Bratskoj kući, i jedan od glavnih, kako bi rekao, osoba na tom vjenčanju je bila vaša prabaka, teta Jerina. Imamo video i mi smo imali poslije vjenčanja ples do 2-3 sata ujutro. Do 2 sata ujutro je ona stala na plesu i kako je glazba svirala, ona je nogom ritam držala. I vidim da ste vi svi ste vi glazbeno nadareni i tako dalje. I ovo je njezin dar, njezine krunice. Ona je uvijek u ruci držala krunicu. I u doba komunizma, zapamtite ovo, to su bili teški dani, ona bi došla kod policajca i rekla bi mu, sinko, drži ovo, čuvaj ovo, samo drži ovo u ruci, kaže, i ne boj se. Prema tome, čestitke Vasili i Ivanu, čestitke cijeloj obitelji i čestitke, da se sjetim, i našoj teti Irini i Barbatonu iz kojeg je sve to potaklo. I da zaključim, večeras, kako ste vidjeli, ja sam sve ovo snimio. Vidit će i vaše unuke, ja se nadam i vaši unuci, koji su Vasilija, koji su daleko po svijetu, ali kako ja imam televizijski program u tri grada Kalifornije već 21 godinu, vidit će to i Kalifornija i San Francisco, pa da vam iskreno reće, vidit će i cijeli svijet, jer ću vas staviti na YouTube. Koji se bavite internetom na youtube.com Croatian Magazine, vidit ćete mojih 16 programa televizijskih šote. Još jednom, ponosan sam na svih vas, ponosan sam na moju rodicu Vasilju, čestitke svima vama, koje nas zajednici, veselji.